dobrodošli u hrvatsku nastavu Boki. Danas su sa vama Dorijan, Pavo, Nikola, Matej i Vedrana. Uskoro idemo na terensku nastavu u Slavoniji i Baranji i posjetit ćemo gradove Vukovar i Osijek i danas ćemo vam reći nešto o njihovoj istoriji i kulturi. Učiteljska kultura nastala je u slavonsko-srijeskom prostoru potkraj Eneolitika. Ime je dobila po nalazištu Vučedol kraj Vukovara. Imala je velik utjecaj na suvremene kulture i ostavila dubok trag u europskom nasljeđu. Istodobna je sa sumerskim razdobljem u Mezopotamiji, starim carstvom u Egiptu, Iranom Trojom. Njezinu su se pripadnici bavili stočarstvom, brodarstvom i metalurgijom. Oslonjena je na sve tehnološke procese kao što je bilo serijsko lijevanje. Potrebna je za Bakrom, utjecala je na širenje vučedolske kulture iz matične Slavonije. Uz metalurgiju glavno su i obilježje dale keramičke posude zanimljivih oblika i ukrasa. One su uglavnom ukrašavale bijelom bojom dobivenom dobrim drobljenjem puževne kućice. Kuće su imale jednu ili dvije prostorije. U kući je bilo kružno ognjište iznad kojeg je na keramičkoj kuki visjela posuda za kupanje. Mnogo posuda nalik na soljenke, cjedila, nalazi se keramičkih žlica i raznovrhi tipovi većih ili manjih zdjela i vrčeva upućuju na visok životni standard i bogat kuhinski inventar. Unutar kuće nalazio se i lonac ukopan u pod, u kojem se vjerovatno čuvala voda za piće. Namještaj u kućama vjerovatnije od drva i ili pletenog šiblja nije sačuvan, ali o njemu svjedoče glineni modeli stola i stolice nađeni u Vučedolu. Iznad kuće nalazila se krušna peć, unutar ili u samu kuću nalazila se i jama, ukopana duboko u ilovaču, a služila je kao ostava u kojoj se u većim posudama skladištio više hrane. Indoeuropljani, pa tako i Vučedolci, štovali su ratničke božanstva povezana s nebom i atmosferskim prilikama, ali vjerovali su i u božicu plodnosti, odnosno veliku majku zemlju. Male ptice su od davnina bile njezini pratioci, najpoznatiji predmet vučedolske kulture upravo je posuda u obliku ptice poznata kao vučedolska golubica ili jarebica. Laoslav Ružička je jedan od najpoznatijih hrvatskih kemičara i prvi hrvat dobitnik Nobelove nagrade iz područja kemije za svoja znanstvena otkrića. Istraživao je svijet organske kemije, proučavao je spojeve i mirise, čime je tijekom godina stekao svjetsku slavu i mnogo priznanja i nagrada. Rođen je 13. rujna 1887. godine u Vukovaru, hrvatskom gradu na Dunavu, i njegov otac Stjepan Ružička bio je bačvar, a majka Ljubica, djevojački sever domaćice. U Osijeku je pohađao osnovnu školu i klasičnu gimnaziju. Bio je vrlo dobar učenik, ali zanimale su ga samo fizika i matematika. Iako u nastavnom programu tada nije bilo kemije, on je ovu temu odlučio proučavati iz osobnog interesa za sastav prirodnih materijala. Ovaj je nastavio u Njemačkoj i u Švajcarskoj, gdje je bio predstojnik laboratorija za organsku kemiju. Tijekom Drugog svjetskog rata izgubio je nekoliko vrijednih suradnika, ali je svoj laboratorij nastao popuniti vrsnim mlađim kemičarima. Tako je u Cirih pozvao i Vladimira Preloga, još jednog hrvatskog Nobelovca. Osim kemijom, Ružička se bavio izgajanjem svijeća i alpskih bijaka. Zanimao se i za slikarstvo, a svoju kolekciju umjetničkih slika poklonio galeriji
u Celjiku. Umro je 26. jula 1986. godine u Malom Marelu. Njegov grob nalazi se u Celjik, dio njegove ostavšine pohranjen je u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Njegova je rodna kuća uništena u Domovinskom ratu, ali je uz pomoć zaklade kuća Ružička obnovljena. Vukovar u Domovinskom ratu. Osamostaljenjem Hrvatske 1991. godine došlo je do otvorene agresije na Vukovar i Hrvatsku. Agresori su bili udruženi velikosrpski ekstremisti u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, posebice Republici Srpskoj, Jugoslovenskoj narodnoj armiji, te Srbiji i Crnoj Gori. U ratu za neovisnost i cjelovitost Hrvatske države poginulo je više od 20.000 ljudi različitih nacionalnosti. Najviše je žrtava bilo na hrvatskoj strani, posebice ako uključimo nestale, ljude čija tijela nikada nisu pronađena. Velike štete i gubitke u ljudstvu i u imovini su pretrpjele i odane hrvatske manjine čiji su se domovi našli na područjima izravno ugroženim ratnim djelovanjima. U bitci za Vukovar Hrvatske su snage branile grad 87 dana. Pad grada dogodio se 18. studenoga 1991. godine, tog datuma obilježava se dan sjećanja na žrtvu Vukovara. Nakon oslobodilačkih akcija u drugim krajevima Hrvatske 1995. godine počeli su pregovori o povratku Vukovara pod hrvatsku vlast. Dana 8. lipnja 1997. godine vlak mira stigao je iz Zagreba u Vukovar. Bio je sastavljen od 27. vagona i svih hrvatskih županija, u njemu su bili najviši politički dužnosnici, crkveni i velikodostojnici, članovi diplomatskog zbora, brojni uglednici iz javnog, kulturnog, znanstvenog i gospodarskog života Hrvatske, te oko 2000 prognanih Vukovaraca koji su se spremali za povratak. Tim je vlakom označen povratak Hrvatske na njezine istočne granice, otad se radi na obnovi grada, povratku svih stanovništva i pomirbi, te se oživljavaju kulturni i drugi vidovi gradskog života. Početkom studenoga 2020. na cestovnim ulazima u Vukovar postavljene su nove skulpture koje svim putnicima ukazuje na to da ulaze u Vukovar, mjesto posebnog domovinskog pijeteta. Osječka tvrđa bila je prvi novi grad tvrđava u velikom strateškom sustavu baroknih utvrđenja gradova na granici prema Osmanskom carstvu, koji je od 1712. godine, to je bilo jako davno, koncipirao i izgradio princ Eugen Savojski. Svojevremeno je tvrđa bila jedna od najvećih i najmodernijih vojnih utvrda u Srednjoj Europi. Osječke zidine građene su ponajprije zbog odbrane od mogućeg novog napada vojske Osmanskog carstva, koji je Osijek držao pod okupacijom od 1526. do 1687. godine. Nažalost, u prvoj je polovini 20. stoljeća odlučeno je da se stare zidine sruše. Tako danas postoji tek manji dio zidina prema rijeci s vodenim vratima i kulom, odnosno vodotornjem, te veći dio krunske utvrde na lijevoj obali Drave. Povijesna legenda kaže da je u vrijeme napoleonskih ratova, krajem 1805. godine, kada je veliki vojskovođa zaprijetio glavnom gradu Habsburgskog carstva, cijela carska riznica preseljena među zidine Osječke tvrđe, koja je slovila za najsigurniju utvrdu u čitavoj zemlji. Jedna škrinja s državnim blagom navodno i do danas nije pronađena. Po oslobođenju od turske vlasti, mnoge osječke džamije pretvorene su ponovo u katoličke crkve. Jedna od njih je župna crkva Svetoga Mihaela Arkanđela. Njezini tornjevi dominiraju panoramom tvrđe, a njena zvona još i danas svakoga petka u 11 sati podsjećaju na trenutak oslobođenja od Turaka. Zanimljivo je kako su osječani s vremenom zaboravili pravi razlog zvonjave zvona u 11 sati, te su izmislili objašnjenje, naime da bi ručak petkom bio gotov do podneva, omiljene knedle počele bi izrađivati tek nakon što im crkva to kaže, te su taj 11. sat petkom prozvali Knedel sat. Na trgu ispred crkve stoji kip svetoga Ivana Nepomuka, zaštitnika svih koji žive i rade u zvonu. Pošto je Osijek
često bio izložen varljivoj čudi rijeke Drave, kipovi ovoga svijeta nalaze se na nekoliko mjesta u gradu. Josip Juraj Strossmayer bio je hrvatski biskup i političar. Najznačajniji po tome što je utemeljio neke glavne hrvatske znanstvene i kulturne institucije. Smatra se jednim od najutjecajnijih i najznačajnijih hrvatskih kulturnih ličnosti 19. stoljeća. Rođen je u Osijeku 1815. godine. Obitelji njemačkih vojnika koji su za dolaskom na ove prostore po Hrvatovi. Josip Juraj je rođen kao brat blizanac. Dva brata nazvana su Josip i Juraj. Ubrzo nakon rođenja jedan od njih dvojice je umro. Budući da roditelji nisu znali koji je sin preživjelo blizanca nazvali su Josip i Juraj. U rodnom Osijeku Strossmayer je pohađao osnovnu školu gimnaziju. U Đakovu je završio dvogodišnji filozofski tečaj, a u Pešti studirao teologiju i obranio čak dva doktorata. Jedan iz filozofije, a drugi iz teologije. U dobi od samo 34 godine imenovan je biskup. Još za vrijeme školovanja bio je pristaša Limskog pokreta. Izuzetno se zalagao za ujedinjenje i osamostavljanje Hrvatske. Jednom kada je postao biskup i time naslijedio velika imanja biskupije u Đakovu, sve što je imao, bilo to do materijalnih dobra ili svog utjecaja, usmjerio je prema razvoju kulture i prosvjeti. Život je posvetio zalaganjem za ujedinjenje katoličke pravoslavne crkve, te ujedinjenje slavenskih naroda. Njegove ideje o panslavizmu i jugoslavenstvu trebalo su poslužiti kao opreka nametnutoj germanizaciji i mađarizaciji. Pod njegovim je pokroviteljstvom izrađena zgrada Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Također utemeljio je Hrvatsko sveučilište i izgradio Đakovačku katedralu. Vjerovao je u pismenost i obrazovanje naroda, pa je gradio i škole, knjižnice i čitalnice. Potpomagao je osnivanje časopisa, novina, izdavanje knjiga, te je bio mecena mnogih književnica, umjetnicima i znanstvenicima. Danas mnoge ulice i trgovi dalje Hrvatske i regije nose njegovo ime. Nosi ga i sveučilište u Osijeku. Također kip Strossmayera nalazi se na Pračanu kod Bogorodičke. Hvala vam na pažnju. Vidimo se neki drugi put. Doviđenja.